Pozdrav svima. E, u ovom videu pričat ću malo o pubičnoj kosti i o upalu pubisa. E, to je danas postala vrlo aktualna tema i do prije nekih 10 godina, evo kad sam ja počeo raditi, pubična kost praktički upala pubična i nije postojala. Je možda postojala, ali nemjerljivo, nemjerljivo koliko je to danas. E, o čemu se radi, dakle, isto kao i kod ahilove tetive, e, upala pubične kosti je posljedica. Dakle, upala pubisa, e, odnosno trbušnog zida, takozvanog, e, nije uzrok problema i kost nije uzrok, nego nastaje zbog promjene biomehaničkih e, struktura u našem tijelu a to je najčešće anteverzija zdjelice, dakle zdjelica nije u neutralnoj poziciji, nego se pomakne u anteverziju prema naprijed, dakle nesrazmjer mišića, koji dovodi do toga da sila ne pada rano na tijelo, nego pada na pubičnu kost, na pubis i zbog preopterećenja, odnosno zbog jačih, jače muskulature, pregibača i aduktora, kost je izložena silama vlaka, dakle mišići su stalno pod tenzijom, povlače kost na mjestu prijepoja, znači tetive za kost i taj dio pokusnice se upaljuje. Tako da je to tako da je to posljedica. Ono što dovodi do toga jeste česte promjene podloge u svakom slučaju. Rekao sam promjena biomehanike zdjelice i bolovi, odnosno problemi u stopalima, stisnuti svodovi stopala, e, naginju čovjeka prema naprijed i to su najčešće igrači, odnosno sportaši koji imaju izdjelicu, koji imaju, da tako kažem, e, prčastu zadnjicu, znači gdje im guzica stoji prema, prema gore i oni recimo u, u budućnosti bi mogli biti skloni nekakvim povredama e, trbušnog zida, odnosno pubisa. E, kako liječiti, znači moramo dovesti izdjelicu u neutralnu poziciju, dakle to možemo napraviti s vježbama i možemo napraviti sa terapijama, međutim na upalu kosti ne možemo utjecati, možemo jednim dijelom, ali ne možemo, možemo je na neki način sanirati, međutim postoji vrijeme koje je potrebno da se ta upala na kosti apsolutno ugasi. Naravno, to ovisi koliko je trajala ozljeda, koliko je dugo su bili podložni, koliko je kost bila podložna tim vlačnim silama i tako dalje. Međutim, kad vratimo zdjelicu u neutralnu poziciju, znači ojačamo antagoniste, opustimo agoniste koji su ju povukli prema naprijed, onda nakon nekog vremena, u većini slučajeva kost samo po sebi se krene uh, upala na kost se krene smanjivat. Uh, sportaši, odnosno igrači, najčešće opisuju da se ne osjećaju kao prije, da ne mogu raditi sprinteve preko 70%, da ne mogu raditi nekakve eksplozivne pokrete, znači bicikl, um, da se izbace u stranu, da centriraju i tako dalje. U gorim stadijima, um, opisuje se da se sportaši ne mogu ni ustati kreve, iz kreveta ujutro, kad su naj, najjači bolovi, dakle najjači bolovi su ili drugi dan, ili nakon aktivnosti kad se tijelo ohladi. I to su onda problemi, jako puno njih ne može ni pas normalno odigrat, tako da ovaj jedan, jedan ovoga, složen, složen problem kojem treba pristupiti holistički i kojeg treba određivati e, na svim segmentima od trbuha pregibača, kvadricepsa leđa u većini slučajeva počne sa leđima dakle to evo nisam spomenuo znači e, igrači koji su koji imaju pubičnu kost, odnosno upolu pubisa ili probleme sa trbuhom su imali prije bolove u leđima ili imaju bolove u leđima Dakle, kad zdjelica ode u antiverziju, prvo se javlja bol u kralješnici i onda kreću pregibači, aduktori, e, trbuh, trbušna stjenka i onda se spusti na kost. Tako da je to neki, ovaj, po mojem iskustvu neki, neki slijed događaja. Međutim, nema pravila. E, oporavak je e, ovisno, znači, o stadiju upale, ha mjesec, dva, tri, ovisi, ovisi. Međutim, igrači, neki, evo ja sam lječio igrače koji su imali godinu i pol dana probleme s pubisom. Tako da to može trajati. To je pod, vrlo podmukao, podmukao problem i e, čas je tu, čas nije, pa vam bude dobro, pa krenete, pa se opet vrati, pa vrlo je perzistentan. E, tako da ovaj, treba, treba cijelo tijelo odrađivati. E, velem, ukoliko imate problema sa donjim dijelom leđa, a zjelica vam je u anteverziji, još ste na umjetnoj travi, trebalo bi, trebalo bi pripaziti. Pogotovo ako ste u trenažnom procesu gdje se radi puno skipova i e, puno vježbi za pregibače, fleksije u kuku, dakle neke škare, skipovi, nisko i tako dalje. To su isto stvari koje, koje povećavaju rizik od ozljede. Tako da treba raditi na sebi, istezati pregibače, raditi na leđima, posvetiti se svojem tijelu, opuštati ga i nadati se da neće biti problem.